died. Zabrinjavajući je podatak da je u posljednje 4 godine u saobraćajnim nesrećama nastradala 21.000 osoba. Stanje se može poboljšati, ali povećanje kazni za prekršaje u saobraćaju nije jedino moguće rješenje. Bosansko-hercegovački automoto klub, dakle, provodi ovu kampanju sa ciljem da zaista na pametan način utrošimo i novac, ali i vlastito vrijeme. Osnovna stvar jeste razvijanje svijesti građana koji žive u ovoj zemlji. Vezanje sigurnosnog pojasa i obavezno posjedovanje dječje sjedalice prvi su korak realizacije tromjesečnog plana. Plan bi se odvijao u dvije faze. Prva bi bila edukacija vozača, informisanje putem medija i promocije u autoškolama, a druga, represivna faza, u nadležnosti je Ministarstva unutrašnjih poslova, a podrazumijeva upozoravanje i kažnjavanje. Pokušat ćemo kroz planove i programe u stvari da ovi akcijni planovi budu osnova, odnosno polazni materijal kod planiranja. Većina vozača misli da na kratkoj relaciji nema potrebe za vezanjem sigurnosnog pojasa. Vjerovali ili ne, upravo to je najrizičnija vožnja. Vidim, vezani ste. Da li uvijek poštujete propise i vežete se? Da, obavezno. Vežem se svaki dan po propisu. Baš tako. Da li to savjetujete svom suvozaču? Da li uvijek vi sugeršete na to ili? Pa savjetujem u slučaju da nije vezan, ali obično i suvozač svaki bude vezan, bar sa mnom kad se vozi. Mi moramo biti primjer i kako drugi ljudi trebaju da sa jednim malim potezom budu sigurniji u saobraćaju. Vezan ste, da li uvijek poštujete propise? Da, svakako. Čak imate i sjedalcu pozadi i to je po propisu uvijek ili? Uvijek. Uvijek, to je zbog bebe najviše. Uz pojas ne zaboravite ispravne kočnice, upravljač i naravno guma glavu čuva.